sam ja, o zašto sam ja tako slaba na tebe. Kaja je mlada djevojka na početku muzičke karijere. Pjevanjem se bavi od 13. godine. Muzika i pjevanje su ono čime se želi baviti u životu. Upoznali smo čovjeka koji radi dobre pjesme, koji je odličan producent i imamo suradnju s njim. I evo me, tu sam u Sarajevu da napravimo album. Puno sam sjajnih pjevača sreo u životu i radio, imao čas da radim. Ali evo, Kaja je naišla i na mene djelovala izuzetno inspirativno. Ja sam izbacio 8 pjesama u nekakvih mjesec dana. I evo, svi su, čitav tim, imam veliki tim ljudi koji radi na ovom albumu, zato što smo htjeli da bude, da bude dobro, jer ipak ona je, to je malo drugačije. Sad ona pjeva svjetski, to je, znači, globalna priča i morali smo se prilagoditi toj produkciji i tome. Kajin stil je R&B pop soul, a ono u čemu zaista uživa je slušanje kvalitetne muzike gdje pronalazi svoje uzore. Svjetske pjevačice kao što Adele, Anastasia, ne znam, volim te pjevačice koje pjevaju jako emotivno i volim pjevati njihove pjesme i u tom stilu radimo i moje pjesme. Nova pjesma za koju će uskoro biti snimljeni spot nazvana je Zavedi me. Pjesma je dobra pop pjesma, priča o ženi koja je jaka, koja je jača od svih stvari na svijetu, ali samo slaba je na ljubav i na muškarca. I to je to, jako dobra pjesma i mislim da će biti to hit. S obzirom na to da na estradnom polju imamo kvalitetne i dobre pjevače, za Kaju je to još veći izazov, ali u svoj uspjeh ne sumnja. Ja sam se odlučila za karijeru na Balkanu, ne samo u Sloveniji, jer mi ljudi tu kod vas jako su bliski i to ubrzo prihvate oni, dobre pjesme, tako da, ne znam, ali i u Sloveniji je isto dobro. Ako imaš dobru pjesmu, da dobro otpjevaš, da je to kvalitetno, može to sve biti okej. Okay. Imamo zaista dobrih pjesama, imamo taj, u toj jednoj pjesmi, to što sam počeo pričati, Dolina bluza, spoj svjetskog tog zvuka bluza, pokušao sam spojiti nekakav naš etno, malo sam se daha ubacio. Nakon ove pjesme uskoro možemo očekivati i album Prvijenac. Ja znam da će to dobro proći, jer su mi pjesme fantastične, ja sam zadovoljna. Pjesme su po mom stilu i mislim da tu ne možemo pogriješiti, jer mi je super. Dobro se osjećam kad pjevam te pjesme. Koliko je zapravo važno za jednu pjevačicu da sebe pronađe u određenim pjesmama da bi mogla ta nekako osjećanja prenijeti na publiku, na one koji slušaju njene pjesme? Jako je važno, jer ako ti otpjevaš emotivno i osjećajno, ljudi će ti bolje vjerovati i pjesma će bolje proći. S obzirom na to da je Kaja mladi talent, koliko vam je zapravo teško raditi na početku njene karijere? Vi ste evo odgovorni za sve. Pa jesam i meni je to drago, meni to je izazov. Obično kad dobijete formiranog pjevača, pa kad napravite hit formiranom pjevaču, onda kažu, ma to je hit zato što je on poznat. A ne znaju da je taj pjevač, ja sam otpio možda još i 100 pjesama koje nisu hitovi. Znači, uvijek je dobra pjesma. Treba i za dobrog pjevača i za poznatog pjevača i nepoznat. Drago mi je da napravim uspjeh i još mi je veći izazov da napravim uspjeh s nekim ko počinje. Do sada je imala mnogo nastupa u Sloveniji i Hrvatskoj. Najviše se radujem tom albumu i toj novi priči, jer znam da će to biti dobro i jedva čekam da završimo i da mogu to pokazati ljudima. Imaćemo jedan duet na albumu. Još ne možemo govoriti o kojem se pjevaču radi. Biće iz Bosne i Hercegovine sigurno. I
jako jedna zanimljiva pjesma, zove se Dolina bluza, koja govori o ne, ja sam pokušao u toj pjesmi spojiti, zato što Kaja fantastično pjeva bluz, zaista je, mislim, radi se o onom vokalu koji će sigurno ostati na sceni dugo. Sigurni smo da će ova pjesma biti veliki hit i da će Kaja izdavanjem ovog albuma pronaći svoje mjesto pod zvjezdanim nebom.